Dolazimo iz svemira i želimo samo jedno, da na zemlji sačuvamo ono što je jako vrijedno. O šumama i rijekama frenderi se stalno brinu, sačuvajmo tu planetu, sačuvajmo okolinu. Iznad naše zemlje drage, frenderi su sad u letu. Pitaju se svakog dana kako spasiti planetu. Koji način najbolji je za uštedu energije? Zašto da se loži vatra ako već nas sunce grije? Frenderi se stvarno trude, za budućnost zemlje brinu, a kad spomenu ti sunce, pogodio si suštinu. Pojasni nam, hej, Vidalo, šta si ovim htio reći? Suština je grijati se, a ne ložit naftne peći. A ima i jedan stručnjak, koga svako dijete sluša. Borac taj za okolinu, to je duša Raskopuša. U svemiru cijelom, na cijelome svijetu, ja volim jednu planetu. Tako je lijepa i sva je u cvijeću i meni donosi sreću. Sve najljepše misli, to nek vas ne čudi, ona u meni budi. Ljepote su njene, očarale mene i stalno mislim na nju. Divna planeta Zemlja, Zemlja, za svakog ponešto ima, ima. Ona dobra je svima, svima, ko je dobar sa njom. Divna planeta Zemlja, Zemlja, za svakog ponešto ima. Stručnjak je za okolinu, to ne treba druže kriti. Sada će nam Raskopuša neke stvari pojasniti. Mikrofonija mi smeta, neka bono zvučnik stiša. Nisam čuo dobro šta vas zanima iz okoliša. Bono nam je majstor tona. Kod njega se greška krije. Nas zanima samo jedno, ta ušteda energije. Ko se djeco bavi filmom, ko od ovog posla živi, mora znati da su tonci za sve greške uvijek krivi. Što se uštede energije tiče, mogu vam reći da je najvažnije zamijeniti neobnovljive izvore obnovljivim. Odgovor je taj koncizan. Nije mogao biti kraći. A sada nam ti objasni, u životu šta to znači? U prirodi imamo neobnovljive izvore energije. To su izvori koji se ne mogu regenerirati, niti ponovo proizvesti. To su ugalj, nafta, prirodni plin i nuklearna energija. A sada nam daje rješenje. Od čega da čovjek živi? Sad nabroji koji su sve ti izvori obnovljivi.
Obnovljivi izvori su snaga vode, snaga vjetra, snaga sunca, biogorivo i geotermalni izvori. Moram vam reći da budućnost ove naše divne planete zavisi upravo od toga koje ćemo gorivo koristiti. Obnovljiva energija najbolja je na svijetu. Niko nema prava, znajte, da nam uništi planetu. A imamo i mi izvor, strašan izvor energije koji tjera brodić mali, ali naša srca grije. Taj je izvor nepresušan, jak je kao sunce ljeti. To je naša velika ljubav prema najdražoj planeti. Naš je Bobo sjajan pjesnik, plodan kao ljetna kiša, ali je pritom žestok borac za čuvanje okoliša. Želimo ti puno sreće, lijepe dane, mir, veselje. Mi idemo dalje, dalje, naći nove prijatelje. Ostajte u miru, sreći, želimo vam mirnu noć. A mi našim malim brodom moramo u svemir poć. Mi moramo dalje poći, jer nas vodi jaka želja. Mi želimo upoznati mnogo novih prijatelja. Sad sklopite svoje oči, uživajte u postelji, a mi ćemo opet doći, prijatelji, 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 prijatelji.